E-skills su budućnost. Već i danas ogromni dio gospodarstva ovisi o vještinama vezanim za IT tehnologiju i mislim da oni mladi ljudi koji izaberu kao profesiju informatiku čine dobru stvar. U Hrvatskoj danas imamo priličan broj mladih ljudi koji su vrlo uspješni ne samo na domaćem, nego i na stranom tržištu. Oni su izvoznici, oni kreiraju dodanu vrijednost za sebe, za svoje obitelji, za cijelo društvo. U budućnosti još će biti veći značaj tih vještina. E-skills su ono o čemu će ovisiti naš standard, naše zdravlje, kultura, komunikacija, prijateljstvo i sve ono u čemu uživamo. Zato moja preporuka mladim ljudima: učite, svladajte elektroničke vještine, uključite se u svijet uspješnih mladih ljudi.